ljudi kupili traktor, dva mjeseca oru u njive, ali stiže, kaže, moraš platiti RTV pretplatu. Oni se pobunili, pa imamo televizor, plaćamo već. Ne, kaže, takav je zakon. Biću iskreni, jebe mi se za takav zakon, zato što je on narođen, zato što je bezobrazan, zato što služi tome da koje kakvi lezi Lebovići milijun puta naplaćuju pretplatu. Ajmo sasvim otvoreno reći, zašto mi plaćamo RTV pretplatu? Drug Tito je umro, drug Staljin je umro, ne treba nam nikakva državna televizija koja će agit propovati i raditi za ovu ili onu stranu. Molim vas lijepo, idete Ljubljanskom avenijom, pogledajte one bjelokosne kule, 2000 njih viška. Treba zagrijati te zgrade zimi, treba imati internet, treba imati struju, treba sve njima, kad, kad ne rade ništa, dosadno im, pa treba ono se baviti internetom i tako dalje. Ali... U pitanju je zašto ološ i šljam koji 30 godina sjedi u Saboru nije ništa poduzeo nego nas guli, mi milijun puta plaćamo jednu te istu pretplatu. Pa zato što su tamo dupe u vlakački uredničići i novinarčići, pa onda oni nazovu telefonom i onda oni moraju zvati u nekakve glupe negledane emisije i onda se oni slikavaju, onda se to piše po medijima da su oni rekli ma šta su rekli da krekli? Pa zadnja smo zemlja u Europi, milijun i dvjesto tisuća ljudi gladuje četiristo pedeset tisuća ljudi su otjerali van i oni imaju nekakve jebene zakone da mi moramo trideset tisuća kuna mjesečno davati saborskim zastupnicima za što za nesposobnost glupost i veleizdaju ma sram sve skupa bilo sve to treba ukinuti sve to treba promijeniti i to će se i dogoditi i prije kažem nego što vi mislite